pratiti i kakav ispit će bio dostojan vas. Pa smo za maturante koji izazivaju nerede, bilo kad i bilo gdje. Pripremili primjeren program. Teško je naši prave rime, kraj ovakve male domovine. A nama? Teško je gubiti kukacu, teško je gubiti kukacu. Pa evo, ovo je. Pokušaj da kaže neizrecivo. Ali ljudi mi, ko smo mi, da bi vam ovo pričali. Ali jedno znam, kroz sve nas, i sa krsta prolazi. Uvijek budite glasni, što ste bili jeste klasičari, jer malo nas je, al nas ima, nije važno, srušit ćemo gole svima. Malo nas je, i mi smo učili dok mrak se skupio u kap, kada jutro kao slab, ulazi u sobu. Oči su slavljene, uste su umorne. Ali isplatilo se. Samo za taj osjećaj. Osjećaj slobode, samostalnosti i mogućnosti da nakon 12 godina napokon krenete svojom rijekom snova. I spremni i odlučni sami odlučite svoj život. Ono što trebate znati je da kad krenu bitke dođu porazi. Da iza svakog pada slijedi uspon. Sve je u redu, sve je u nas. Zahvaljujemo vam za svaku izgubljenu utakmicu, jer ko bi nas inače naučio da život nisu samo pobjede. E, kao kako opet. Hvala vam što ste našli da nekog ublažili svojim. Što ste nas svojim zviždanjem upozorili da je kraj godine i krajnje vrijeme da se probudimo. Gdje je put da sreći? Samo živi, samo budi, svi odgovori doći će sami, samo stoj na svijetu i doći će kraj tami. Budi sve što želim, ja živjet ću. Beton je ruč, može brzo.